Svetkovina je Krista kralja, evo evanđelje koje smo čuli, upozorava nas da nam valja misliti na onaj vječni život, na onaj vječni sud, konačni sud, gdje će svatko položiti račun o svom životu pred gospodarem života, koji poznaje naš život. I zato nam je i ova svetkovina koja dolazi na završetku ove crkvene godine još jedna dodatna prigoda i dodatni razlog misliti ne samo o ovom životu, nego o vječnom životu i u svjetlu vječnosti nastojati svoj život tako urediti i živjeti da možemo se vječnom dobru nadati. I poruka evanđelja jest što god činimo ovdje ima odjeka u vječnosti. Što god u ovom životu radimo, računat će nam se za vječni život. I ono malo dobro koje možda samo ponetko pamti, a i mi zaboravimo, ostaje zapisano. Ostaje zapisano u Božjem sjećanju. I svatko će od nas položiti račun o svom životu, o načinu kako je živio i onomu što je živio. Braćo i sestre, vjerujem da ste se i vi, mnogi, susreli sa ovim iskustvom. Da ti netko dođe i kaže, čuj, hvala ti. Pomogao si mi kad mi je trebalo, a ti se i ne sjećaš da si to činio. I ne poznaješ tu osobu. I ne znaš da si toj osobi pomogao. Zaboravimo svatko od nas i dobro koje smo činili, pa i dobro koje je nama učinjeno, znamo zaboraviti. Ali ima koji ne zaboravlja. I zato i čaša vode koju si dao žednomu, i zalogaj hrane koju si dao potrebnomu, ili odjeće nekomu, ili bilo koja vrsta pomoći koju si učinio drugomu, Isus veli u današnjem evanđelju, učinio si meni i učinio si sebi, učinio si za sebe, za svoje vječno dobro. Neće ti se zaboraviti i neće ti ostati nenagrađeno ili neće ostati nekažnjeno ako nismo učinili. Ona vaga koja će mjeriti naš život pokazat će ispravno i točno gdje nitko neće moći ni dodati, ali ni oduzeti ništa. Što smo činili i kako smo živjeli. Isus je kralj, Krist kralj. I onda kada je bio na križu ponižen, pogažen, i onda kada je bio na Pilatovu dvoru i smijavan, pljuvan, udaran, on nije prestao biti kralj. I onda kada se kao malo dijete rodio u Betlehemu u štalici, i tada je bio kralj. I mi danas slavimo svetkovinom Krista kralja, onog kralja koji vlada i čije kraljestvo nema kraja. Kada je Isus bio pred Pilatom na suđenju, Pilat je bio moć, oružje, vojska, sila, legije su iza njega. Mogao je jednim potezom pozvati sebi toliku rimsku moć da sravni njegove neprijatelje. Rim, veliki grad, velika sila onoga vremena koja se proširila gotovo na cijeli poznati svijet, Mediteran i ne samo Mediteran, toliki krajevi za koje mi možda i ne znamo danas.
bili su pod upravom Rima od Velike Britanije, Engleske, kraljevstvo, južno, sjeverno, zapadno. Propalo je to kraljevstvo. I druga kraljevstva su propala. Isus nastavlja biti kralj. Njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I zato je poruka svima nama i pitanje svima nama, tko je kralj tvoga života? Tko je u tvom životu onaj na kojeg se oslanjaš? Onaj za kojega radiš? Onaj za kojega se žrtvuješ? Tko je na vrhu ljestvice tvoga života i tvojih vrijednosti životnih? Imati Krista za svoga kralja znači i u ovom životu, koji koliko god kratak ili dug jest, imati sigurnost, imati radost, imati mir, imati sreću, imati bogatstvo. Ono koje moljac, hrđa, ni lopov ne može umanjiti, niti mu nauditi. To je bogatstvo dobrih dijela. To je bogatstvo ljubavi. Isus je prošao zemljom čineći dobro. Svojim je učenicima prao noge i rekao im, dao sam vam primjer da i vi tako činite. Dobro učinjeno jest naše najveće bogatstvo. I kada umremo, to bogatstvo nosimo sa sobom. I s tim bogatstvom dolazimo pred Boga. Evo, to je poruka svetkovine Krista Kralja. I završit ću jednom malom zgodom. Neki čovjek, 60 mu godina, stari momak, nije se ženio. I nađe curu i oženi curu kojoj je 20 godina. I njega prijatelji, ono, šale se s njim, vele, pa jesli ti normalan? Kaže, jesam, što? Pa kad njoj bude 30 godina, koliko će tebi godina biti? Kaže, pa 70. Pa kad njoj bude 40 godina, koliko će tebi biti? Pa 80. Pa šta tada? Pa tražit ću mlađi opet. Neki misle da će oni vječito biti negdje moćni, negdje na vrhu, da će svi drugi samo padati i stariti i odlaziti, a da će oni vječno ovdje ostati. Ne. Nitko od nas ovdje neće vječno ostati. Ali imamo prigodu da dok smo ovdje zaradimo vječnost Božju. Amen. Hvaljen Isuse Marija.